Zovu se, nakako po svome mjestu, Hude Dmičevec, njihova skupina ima između 11 i 14 godina. Naslov njihove koreografije je Judica se šeće, više to turopoljske igre, pjesme i plesovi. Autorica koreografije i voditeljica skupine je Ana Klenović, autor glazbene obrade Ivan Potočnik, voditeljica pjevanja je Snježana Špehar, voditelj glazbenog sastava Vladimir Štarkel i garderobijerka Ana Klenović. Veliki tim za jedan jaki tim, Hud Mičevec, mališani od 11 do 14 godina. Yeah.
bio u Kud Mičevec u svoju prekrasnu glavu.